Drago mi je da smo se svi opet okupili kao i svake godine do sada. Lijepo je da među nama ima i onih koji vole pisanu riječ, koji vole i umjetničku.
riječi, umjetnička dijela, one koji znaju dobro da kuhaju, da spremaju, one koji znaju lijepo da se šminkaju. I tako, u tom smislu, mislim, sve u svemu, upravo ova šarolikost, različiti ovi duhovi naši, čini nas ovako sretnim, ja mislim, u svakom slučaju. Ali ovaj puta ću vam predstaviti moju novo komponovanu knjigu koja nosi naslov Jednog dana. Odabrala sam taj naslov jer sam knjigu počela da pišem 20. augusta, kad sam počela sa liječenjem, do 2023. Pisala sam je do januara 2024. Knjiga nosi naslov Jednog dana. Odnosi se na ovu poemu koju ću vam sada pročitati. Jednog dana nestaće noći sa istim snom, koji se ne završava sa istim glasom. Nestaće svako jutro ista stvarnost. Jednog dana neće biti više bijesa kojim smo znali prikriti svoje osjećanja, koja su loše na naše rane utjecala. Zapravo, sve je iznova počinjalo kad je bijes prestajao. Jednog dana neće nam trebati suze, niti naše, niti drugog nekog. Nećemo ih vidjeti, osjetiti, niti uz neko drago lice prisloniti. Te suze koje su se poput kišnih kapljica na prozorskom staklu niz naša lica slijevale. Jednog dana umrit će sva naša dotadašnja umiranja i življenja. Naše noći i mjesec s njima sve će se pretvoriti u maglu iz koje će viriti naša sjećanja živima namijenjena i vrijeme će umrijeti sa otkucajima života kojeg ćemo živima ostaviti na dar. Jednog dana niko neće pitati za nas jer nas u životu neće biti, niti našeg osmijeha, niti bola. Sve smo odbolovali i svemu lijepom smo se sa osmijehom divili. Ništa nije ostalo nedodirnuto, ni ljubav, ni draž, ni kajanje, čak ni zaljubljenost u život. Jednog dana srušće se kule i kapije našeg proživljenog vijeka, nestat će treperanje naših očiju kao i osjećaj naših nemirnih duša. Pri uzdisajima svega neproživljenog nećemo trebati suze, osušile su se u vihoru vremena i kao takve neće vrijediti nikome više, ni duši, ni cvijetu, niti od ljubavi bolesnom srcu. Jednog dana nećemo više opisivati naše osjećaje proživljene u teškim trenucima, niti ćemo žaliti za prijateljima koji su nas napustili ili kao što mi njih sada napuštamo. Nećemo o njima moći pričati kako ih ne bi povrijedili. Tužno je kad te prijatelji napuste. Jednog dana umrijet će i svaka želja za zavičajem i za dobrim ljudima. Nećemo moći ni pitati gdje idemo, gdje nestajemo. Nećemo ni mi znati gdje može mrtav čovjek da ode. Nećemo se više brinuti za srca. Ona će napokon naći izlaz iz života, iz greški i ljubavi kao i iz bola. Jednog dana nećemo se više udaljavati od raskrsnice i puteva, sve i kad bi htjeli. Svaki početak je imao neki smisao kao i neki kraj. Kada nismo mogli spavati, srca nam nisu dala. Jednog dana nećemo morati više vremenu da vjerujemo koje nam nije pomoglo da zaboravimo. Pravilo je od nas slijepce, spremne da uđu u vatru. To vrijeme nas ne može više vratiti, niti iz mrtvih srca izbaciti doživljenu ljubav. Jednog dana nećemo više tražiti sreću ni u snovima, ni na javi. Ostaćemo sami i nećemo više čuti taj jedini glas, glas srca naših koja su nas nekad liječila. U njima je bila tajna naših života. Jednog dana nestaće sva naša obilježja iz prošlosti koja su u svakoj životnoj dobi bila drugačija. Nećemo više biti djeca, očevi, majke. Jednog dana govorit će se o bićima koja su otrgnuta od svog postojanja, o bićima koja su brige i obaveze držala na nogama. Govorit će pjesnik, ako bude govorio, ko će ga čuti, ko će ga vidjeti? Možda samo onaj koje poznavao naša srca.
Jednog dana izbirit će naše omiljene boje crveno-crno-bijela, nestaće u izmaglici ljubavi, sigurnosti i nevinosti. Druge boje će se slagati u neizrečeno. Jednog dana nećemo više biti prinuđeni da mislimo o budućnosti, niti ćemo imati vrijeme žalosti. Naš odlazak neće ispraviti ovaj svijet, ali ga neće ni razoriti. Zemlja po kojoj su naše noge kročile bila je dio naših duša. Povremeno smo postojali cvjetno polje kad smo po njemu hodili. Oko nas se sve vrtilo, radost, tuga, dobro ili loše. Jednog dana sunce naših lica neće naći zaklon na nebu, niti zaklon u duši svijeta. Ona su se smjestila u naša srca, koja su odabrala za svoj dom. Jednog dana nećemo biti više poput cvijeća koja se bore protiv vjetra. Bićemo sami i niko neće nikad saznati za tugu koja je spaljivala dio po dio naših tijela, hvatajući svaki titraj naših očiju. Jednog dana uzdignut ćemo se na sedmo nebo. Vatra će se ugasiti, izaći ćemo iz ovog svijeta. Sva vrata će biti zatvorena, pred nama će se ukazati neistraženi put. Naš vječni put. Jednog dana. Bravo, bravo, bravo. Naslovnicu je radio poznati slikar Safet Berber u Italiji. Tek onda se odlučio, kad je pročitao manuskript, rukopis ove knjige, da on u Italiji napravi naslovnicu za ovu knjigu. Recenzija koju je napisao moj izdavač Šimo Ežić, želja mi je da je moja sada Amina pročita. Eto. Ja odmah nemam ovih javnih nastupa, ja sam ono jedan na jedan i u opštini govor držim. Ali eto znam, valjda. Sad evo gledajte da sam naučila fino čitati, valjda. Nova knjiga pjesama istaknute i višestruko nagrađivane pjesnikinje Mine Čabaravdić-Kamber topla je zbirka njenih liških treptanja, njene misaone i emotivne intime između sjećanja na mjesto porijekla i života u drugom zavičaju, u tuđoj avliji. Oduševile su me mnoge njene pjesme, uglavnom kratke, kao da je pjesnikinja namjerno izabrala tu kratku formu u kojoj je potrebno s malo riječi izgusnuti mnogo značenja i prigušenih emocija. Ali posebno ističem pravo na povratak koju doživljavam kao himnu nama koji smo otrgnuti iz vlastitog dvorišta i rasijani po svijetu. Zatim pjesmu Vječiti trgovac, a naročito Jednog dana. Završnu pjesmu u zbirci koja je tako snažna, višeznačna i iskustvena, toliko bremenita, nataložena životom, da je doživljavam kao uskličnik na kraju knjige. S punim pravom i cijela je zbirka naslovljena po toj pjesmi. I da zaključim u stilu njene završne pjesme u zbirci, jednog dana više nas neće biti, ali će Minina poezija u tom nekom budućem vremenu ostati živa, odjekivati u duši nekog budućeg čitaoca, kao što je u mojoj dok sam čitao rukopis. Šimo Ešć. Eto, bravo. Savladala čitanje. Da. Bravo. Eto, sad prepuštamo riječ našoj dragoj. Evo. Zlati. U recenziji koju je gospodin Šimo Ešć napisao za ovu izdatu knjigu naše uvažene rodice, voljene, drage, svjetski poznate, a naše koja puni naše duše, koja bezgranično širi tu energiju, tu ljubav, tu pozitivu. Ona je, ne znam, svjetska, a naša jednostavno. I tamo se spominje jedna himna, a tu himnu napisala je njena tetka Hajra, njena pjesnikinja, moja mama, i ostavila je, i ja ću ovom prilikom pročitati. Mama je onaj, ne znam, neki papirić, tako vidite, ona to nađe, onaj, omota čokolade i napiše pjesmu, napiše himnu. Hej Sloveni, hej Romi, hej Srbi, pravoslavni, muslimani i Hrvati.
Neka vam je u pameti da živimo složno uvijek kao suncokreti. Moramo Bosnu da čuvamo, sve što treba obnovimo, ponosno i bratski živimo. Gradit ćemo mostove i pruge, jer nam nema sreće druge. Nek se polja šire i gore, da čuvamo naše neum more. Da nam cvjeta svaka zona i aerodrom aviona. Najljepša protiče Bosna ova, hej Sloveni i Hrvati, pravoslavni muslimani, neka ste zauvijek živi u sretnoj Bosni i Hercegovini najljepšoj. I ovom prilikom želim da vas sve pozdravim, da vam se zahvalim što ste došli i da našim koji nisu s nama svima, neka je rahmet veliki i od Boga dragog džennet i da se ako Bog da nekad svi sastanemo u džennetu, a dok tada mi ćemo i dalje da ovako se sastajemo, da se družimo, da se volimo, da eto, živi, zdravi bili, hvala vam još jednom. Hvala mom Jasenku koji on to sve tako zabilježi. Hvala Jasenko, živi, zdrav bio, hvala. Eto, Alme, sad i nju ufati, bogati neki. Almice, gdje si? Moraš ponovo, ja sam propustila, rekao sad će ispod da sam pobjegla. Amina, hvala što će je pobjegla. Jasenko će to da snimi, Jasenko je to snimio i sve ćete to imati u jednom dokumentarcu. Jel sad pijemo prijeđi na kolače? Prijeđi na kolače i pročitaj himnu koju je tetka Hajra napisala na omotu od čokolade. E, ali imam ja tetke Hajre, onaj što mi je pisala. Ja imam na onim od papira, ime ništa imam na papirima, cigara, šta imam, to sve ja šta trebam. Imam i od moje majke, ali imam na ime. Thank you.
Zlatane! Yeah.
Ćao.